ovi prsteni koje ćete ih predati, oni su simbol, oni su znak, znak savjeza. A nitko još nije otkrio ni gdje prsten počinje, ni gdje je prsten završao. Tako ni našoj ljubavi, našoj vjernosti, nema ni početka, ni kraja. Te ljubavi koje nas Bog spoji za vječnost, one su baš to. Bez kraja, bez svršetka, za nebo. S tim mislima, s tom vjernošću, predajte se Bogu prstenu. Prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Josip primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti u ime Oca i Sina i Duha Svetog.